Dakle, isto pitanje koje smo i prije postavili, dakle, vezano za uvođenje ove naknade za vodu, što će to značiti za građane i koliko će se povećati, evo, na računima? Pa prije svega, evo, mi smo izračunali da se računi neće povećati, čak što više, nešto će biti umanjeni iz razloga što je smanjenjem stope PDV-a na vodne usluge razlika veća u korist smanjenja računa nego što bi se trebalo povećati, a s druge strane na taj način će dakle se osigurati potrebna sredstva za razvoj vodoopskrbe u gradu Puli i mislim da evo smo uspjeli pomiriti nešto što je često puta nepomirljivo, da se s jedne strane sredstva osiguraju, a da se s druge strane računi za vodu ne povećaju, već čak suprotno nešto malo smanje. Zašto ste sad odlučili dakle tako? Pa prvi razlog je u tome što smo mi 2011. godine, kad je bila temeljem Zakona o vodama potrebno uvesti fiksnu naknadu i varijabilni dio cijene, svjesno vodu odstavili u jednu tešku poziciju, poziciju ovoga gubitka, iz razloga što smo upravo bili mišljenja da u vrijeme krize nije dobro povećavati račune. Evo, sad se otvorila mogućnost da se uvođenjem ove naknade za razvoj sredstva osiguraju, a s druge strane zbog smanjenja, zbog efekta smanjenja poreza na dodanu vrijednost, računi s druge strane nešto i smanje. Ako sam dobro informiran, evo na gradskom vijeću donesena je odluka da se povećava i cijena prijevoza, autobusnog prijevoza u gradu, je li to točno i koliko? Ne, to nije bilo na gradskom vijeću, bilo je jedno pitanje vijećničko iz razloga što porast cijena energenata, konkretno nafte i benzina, sigurno najviše pogađa gradsko prijevozničko poduzeće Pola Promet. Istina je da je Pola Promet podnio zahtjev i uputio prijedlog u proceduru da se cijene korigiraju jer jednostavno ovaj pritisak porasta energenata je prevelik za Pola Promet i normalno da je potrebno zadovoljiti u potrebnu proceduru od savjeta za potrošače do drugih instanci te će se nakon toga moći odlučiti o korekciji cijena vozne karte Pola Prometa. A koristim priliku reći da je danas jedinična cijena vozne karte našeg Pola Prometa daleko ispod jediničnih cijena u Rijeci, Splitu, Zagrebu, Osijeku, dakle drugim gradovima, imamo daleko najjeftiniju jediničnu cijenu i vrlo je teško dakle držati te niske cijene s jedne strane, a s druge strane imamo da de facto svakodnevno povećanje naftnih energenata. Znači do sada se ne ide u povećanje cijene? Do sad nije odluka donešena, ali vjerujem da ćemo uskoro morati korigirati. Hvala lijepo.